Na konstituirajućoj sjednici općinskog vijeća Doboj Istok novoizabrani vijećnici su prihvatili mandate i položili zakletvu. Nakon toga su izabrali komisiju za izbor imenovanja i dodjelu društvenih priznanja koja je provela tajno glasanje o prispjelim prijedlozima za predsjedavajućeg i zamjenika predsjedavajućeg općinskog vijeća. Formirana je većina koja će djelovati u narednom periodu i koja broji 13 vijećnika od ukupno 17. 9 vijećnika Stranke demokratske akcije, 2 vijećnika Naroda i pravde, 1 vijećnik BH Zeleni i 1 vijećnik Stranke za Bosnu i Hercegovinu. Svim vijećnicima čestitam na osvojenim mandatima, želim im puno uspjeha u radu i nadam se da ćemo donositi dobre, kvalitetne odluke za dobrobit svih građana općine Doboj Istok. Uspješan rad načelnik općine i svim vijećnicima zaželio je zamjenik predsjedavajućeg općinskog vijeća Izet Hodžić. Nadam se da ću vaše ukazano povjerenje opravdati. Još jedan put hvala svima, sretan rad i kao što su i moji prethodnici rekli, nadam se i iskreno vjerujem da ćemo raditi što je moguće bolje i više u interesu naših građana. Čestitke uputio i načelnik općine Kemal Bratić. Želim da vas pozovem da budemo partneri, da se međusobno poštujemo, da se uvažavamo, da donosimo odluke u interesu naših građana i da predlažemo inicijative ili prijedloge one koji su objektivni znači. I novi saziv općinskog vijeća Doboj Istok već na prvoj sjednici je nagovijestio dinamičan i predan rad u interesu svih građana.